svježe pečenih lješnjaka, zvuk miksera koji bruji u kuhinji i tanjurići s cvjetićima koji smo svi imali, to je taj trenutak kad se vrijeme zaustavi. Ovaj neodoljivi rolat sa lješnjakom nije samo kolač, to je uspomena na nedjeljna popodneva, kada su se po kućama širili mirisi kafe, kad se gledala nedjeljno popodne na televiziji i čekalo da mama kaže i evo, sad se može rezati. Pun kremaste, orašaste čarolije i obavijen mekanim biskvitom, ovaj rolat je simbol domaće raskoši bez pretjerivanja i jednostavan, ali bogat, baš kao što su bile naše trpeze. Nema tu fanc ukrasa ni skupih sastojaka, te samo iskrena ljubav prema dobrom zalogaju i običaj da se sve dijeli, i priča, i kolač, i zadnji komadić. Jer u svakoj šniti lješnjak rolata krije se ono što nas još uvijek veže u okus djetinjstva, toplina doma i onaj osjećaj da je sve nekako bilo jednostavnije.